Ukrasne biljke oplemenjuju naš dom i povezuju nas s prirodom, bez obzira imamo li vlastiti vrt ili zelenilo unosimo u obliku sobnog bilja. U vrtnom centru Šestine, tako smo se informirali o pravilnoj njezi pojedinih biljnih vrsta, a ovom prilikom vas podsjećamo na začinsko bilje koje je uvijek dobro imati pri ruci. Osim već dobro poznatih vrsti poput ružmarina, bosiljka i peršina, saznali smo i ponešto o egzotičnim začinima koji će jelima i pićima dati novu, uzbudljivu aromu. Danas ćemo govoriti o egzotičnim začinima. Jedan takav je stevija koja dolazi iz Južne Amerike. To je biljka u zadnje vrijeme jako popularna kod nas iz razloga što ima nisku kalorijsku, gotovo nikakvu kalorijsku vrijednost, a 300 puta je slađa od šećera. Zato se može koristiti kod reguliranja tjelesne težine. Dakle, listići stevije se osuše, usitne u prah i s time se mogu zasladiti napici, čajevi i tome slično. A može biti dodatak hrani. Limunska trava dolazi iz Indije. Prepoznatljiva je po svježoj aromi i ima ljekovita svojstva, te se koristi kod ublažavanja glavobolja. Svježa limunska trava česti je sastojak u istočnjačkim jelima, a zbog antibakterijskog djelovanja primjenjuje se i u farmaciji kao dodatak sapunima i šamponima. Egzotično začinsko bilje voli sunčana mjesta u vrtu, a pogodno je i za sadnju u tegle. Nije zahtjevno za održavanje. Tijekom ljeta potrebno ga je samo redovito zalijevati i prikraćivati, dok na temperaturama ispod 12 stupnjeva biljke ulaze u stanje mirovanja i venu. Posjetili smo i vrt slikara Ankina Vladimira Vrljića, kojeg umjetnik voli koliko i svoje slike. Dizajn vrta i raspored biljaka osmislili su profesionalci, a o daljnjoj njezi brine se sam Ankin. Vrt broji 200 biljaka među kojima prevladavaju četinjače, a vrtu je trebalo oko 5 godina da probuja. Iako je svaka biljka specifična na svoj način, u vrtu se nalazi nekoliko vrsta koje su umjetniku posebno drage. Najposebnija je hrvatska suza koju je gospodin Rešetar napravio, složio, uzgojio, rodio 91. druge iz Žuževca. I imam ovaj sljemensku jelu preljepu. To su, recimo, baš onako rijetke biljke. Svoje mjesto u vrtu našla je afrička čuvarkuća, koja se ističe prekrasnom bijelom bojom. Održavanje vrta traje od proljeća pa do kasne jeseni, a Ankin taj posao radi s posebnom ljubavlju i pažnjom. Umjetnik je u vrt ukomponirao i 3 skulpture, a u planu mu je dodati još nekoliko. U vrtu se ističu i prekrasne ručno rađene drvene stepenice, a u budućnosti slikar namjerava napraviti i maleni potočić. Kao što smo vidjeli, stručno planiranje vrta od velike važnosti, zato smo za neke opće smjernice potražili savjete stručnjaka. Nakon što smo se odlučili koji tip vrta želimo, treba obratiti pažnju na nekoliko faktora, na podneblje i položaj vrta, te dizajn kuće i popratnih elemenata. Jednog dana u vrt ćemo možda poželjeti dodati rasvjetu ili jezerce, pa je takve elemente dobro unaprijed isprojektirati kako naknadno ne bismo raskapali već uređen vrt. Nakon što smo pomno odabrali biljni materijal i vrtne elemente, projektant će izmjeriti dimenzije vrta, a naše želje staviti u računalni program. Tako ćemo dobiti jasnu sliku kako će naša buduća oaza izgledati. Danas imate cijeli niz programa od jednostavnih do vrlo sofisticiranih, gdje recimo možete dakle i tlocrtno i u perspektivi vidjeti kako taj vrt izgleda u trenutku sadnje, dakle kako će izgledati, i može se predočiti dakle klijentu kako će se taj vrt razvijati, kako će bilje rasti kroz cijeli niz godina, dakle u periodu od 3, 4, 5 do 20 godina. Ne znajući karakteristike pojedinih biljaka, mnogi će tako izabrati brzo rastuće biljke koje će uskoro zasjeniti cijelu kuću. Kako bi se izbjegli potencijalni problemi, na manje parcele poželjno je zasaditi patuljasta stabla i grmove. Sadnja može početi krajem veljače, odnosno početkom ožujka, a s kvalitetno projektiranim vrtom dugi niz godina neće biti neugodnih iznenađenja.